Naš današnji cilj Milengrad, vidite ovdje u sredini, evo vidi se iznad sela Grtovec. Stigli smo, evo parkirali smo se i danas nam je cilj posjetiti stari grad Milengrad i napraviti jednu šetnju, jedan izlet po Ivanščici. Cilj nam je vrh Mali Siljevac, tako se zove. Evo, parkirali smo se ovdje iznad Grtovca, kod Milengrada. Nadam se da vidite. Ovdje tamo je Milengrad. Evo, prek smo stigli ovdje gore s automobilom. I sad idemo tamo malo da vidimo stari grad i onda idemo u šumu, u šetnju. Prije nego krenemo, kao i uvijek, evo, pokrenut ćemo našu komut rutu da vidite kud sve idemo. Vidite plan, cilj. Grtovec, Milengrad, Vidikovac, Mali Siljevac i povratak. Evo ga, pokrećemo. Navigation. Sad će se učitati karta i krećemo prema Milengradu. Evo vidite, jedinica gdje se nalazimo. Polako prilazimo Milengradu. Sve bolje ćete vidjeti. Evo ima ovdje jedna sjenica. Pa možete doći s obitelji, sjediti, uživati, promatrati. Budući da vidite kakav je pogled. Pogled je prekrasan. Tako da, izvrsno mjesto za doći. Evo, obnavlja se, bit će još ljepše. Stari grad. Vidite skelu. Evo, stigle su i kupice. Vjetar ih je uspio prevrnuti. Šteta. Budemo podigli u povratku. Vidite taj pogled. Kako je lijepo. Idemo sad unutra. Evo vidite. Upozorenje, skela. Inače se moglo kroz ovaj usjek, ali sad ne možemo. Ali evo ima i planinarska oznaka. Znači da je nešto ovdje vezano za planinarenje. Evo ga. Vidite kako je lijepo. Sad ćete vidjeti najljepšu sliku. Kad stignemo do ruba. Pogled. Ali, ova slika vam je najljepša. Panorama polako. I vidite, to vam je najljepša slika ovdje s Milengrada. Zidine u poprilično dobrom stanju, očuvane. Vidite prozore, vidite kako je sve to prije izgledalo u luci. Stari grad Milengrad. Još jednom da vidite. I sad panoramu da vam pokažem. Najljepšu. Ovdje se malo spustimo. Evo, gore vam je Ivanščica. Malo se čak vidi i toranj. Ovako uživo, ne znam, nadam se da će se vidjeti i na snimci. Evo, ovako to izgleda. Ovdje ispod grada. Vidite. I ovako izgleda pogled. Tamo u daljini vidimo i toranj na Sljemenu. Evo, točno na sredini otprilike. Ovo dolje što vidite, to je selo Grtovec. Znači, točno ispod nas je Grtovec.
i tamo vidimo Budinšćinu i Kraljevec. Ovaj breg i ove kuće po njemu i to vam je Kraljevec. Tamo je poznata vinarija Bolfan. Čak se i vidi točno na sredini brda jedna kuća. To vam je vinarija. Tamo gleda prema Hrašćini na jugoistočnu stranu otprilike. Evo. I to bi vam bio Milengrad. Nadam se da vam se sviđa. Sve smo vidjeli. Još malo da se prošećemo u krug i onda idemo dalje do Vidikovca, a negdje ovdje gore na jednom od ovih brda gore bi trebao biti Vidikovac, negdje tu gore ćemo vidjeti. Evo kako je to visoko, sad ćete vidjeti, vidite provali. Može proći kroz Milengrad. Kao da ste ovdje. Tako sam vam sve lijepo snimio. Snimke bi trebale biti kvalitetne. Unaprijedili smo opremu. Nadam se da će vam biti lijepo. I idemo sad dalje, napuštamo Milengrad. Ovako možete vidjeti kako izgleda put. Poprilično je ravno. Široki šumski put, nema problema što se tiče hodanja i to, lagano možete šetati šumom. Ravnim putem se ide do Pokojca. A mi idemo ovdje prema vrhu Ivanščice, ali mi naravno ne idemo na vrh. Nego idemo ovdje lijevo do Vidikovca pa do Malog Siljevca vrha. A tamo se znači ide Pokojec, lijevo Ivanščica. Ovo vam je odvojak kad idete do Ivanščice iz Grtovca ili do Pokojca. Vidimo se sad kod sljedeće zanimljivosti kad će biti nešto zanimljivo. Ovdje na jednom dijelu puta nailazimo na pogled kroz drveće. Nije baš savršeni, ali nadam se da ćete nešto vidjeti. Ovako uživo se čak i dosta dobro vidi. Također pogled na Kraljevec, gornji, na Budinšćinu i tako. Pa nastavljamo dalje. Ovdje smo na jednoj ravnici i izašli smo iz šume. Stigli smo, vidite, ovim tu desnim putem. Tu smo stigli, ovdje izgleda da je lovačka čeka i pogled, probat ćemo pogledati šta tamo ima. Tu gore vidite dio od lovačke čeke. A ovdje na ovoj ravnici se nalazi hranilica za životinje i ovdje lijevo, evo ovo gore, mislim da je to mala Ivanščica, pokušat ćemo se gore popesti, nadam se da ćemo uspjeti. To bi trebao biti jedan od vrhova ovdje na Ivanščici. A ovdje sad ćete vidjeti hranilicu za životinje. Tu je. Imamo i oznaku. Puno kukuruza. Dolje ispod.
A ovo tu ako neko zna, nek napiše o čemu se radi. A izgleda kao hranilica za ptice ili nešto tako. Evo, visi bačva i nešto. Ne znam. Evo. Pa sad ćemo tu gore negdje probati do vrha Male Ivanščice. Tu smo ispod Male Ivanščice i ovdje gore se moramo popesti. Samo da vam pokažem kako to izgleda. Nadam se da vidite koliki je uspon. Znači, bit će dosta naporno i vjerojatno nema pogleda. Ali nema veze, jedan od vrhova moramo obići. Evo nas na prvom cilju, vrh Mala Ivanščica. Znači, ovdje na Ivanščici je vrh Mala Ivanščica. Nadam se da ćete barem nešto vidjeti rutu, baš sunce svijetli ovdje u nas. Ali evo vidite, Mala Ivanščica. Barem nešto da se vidim. I sad ću vam pokazati kako to izgleda. Evo, polako da vidite. Znači, sve je obraslo šumom, nema baš pogled. Dobro, budući da je zima, nema lišća, pa se opet nešto tu i tamo vidi kroz drveće. Ne znam koliko će kamera to uspjeti uhvatiti, ali mi ovako vidimo, prepoznajemo i mjesta. Evo, tamo se nalazi vrh Ivanščice. Onda ovdje dolje vidimo Ivanec. Prigorec, Ivanec. Kroz šumu se nazire, vide se neke zgrade i tako. I ovdje već vidimo prema Varaždinu. Varaždinu, znači tamo negdje pogled. Isto kroz šumu, kroz drveće. A ovo sve gdje stojimo, to sve je vrh. Evo. Ne znam koja točka je viša. Jako su blizu. Ovdje. Ovaj humak. Možda se odavde bolje vidi. Tu dolje Ivanice. I tamo ravnina. I Varaždin. A ovdje imamo pogled na južnu stranu, prema Hrvatskom Zagorju, prema mjestima od kud smo krenuli i tamo čak se Medvednica nazire. Znači, to je Mala Ivanščica i sad idemo do našeg posljednjeg cilja. Mislim da je veliki Silkavac, Sikrevac, tako nešto. Još jedan vrh i onda se vraćamo. Evo ga. Spuštamo se prema vrhu Mali Siljevec. Evo, ovdje je jedna čistina, ravnica, sa zimzelenim drvećem i vidite dolje krović, vjerojatno isto hranilica za životinje. I zanimljivo je, prema Malom Siljevcu se spuštamo. Ne penjamo se, nego spuštamo, znači u povratku ćemo se morati penjati. Nalazimo se pod dno Malog Siljevca. Evo vidite desno gore vrh Ivanščice. Sve oko nas je šuma. Sve dio Ivanščice. Mi se nalazimo gotovo pa u sredini. I sad ovdje gore moramo negdje do vrha. Ne izgleda jako strmo, nego izgleda gusto zaraslo, valjda ćemo se uspjeti provući nekud. I onda se vraćamo. Bilo je nekoliko, isto kroz šumu pogleda prema Varaždinu, pa nisam snimio, možda u povratku vam snimio. Ovud smo stigli, evo ovdje, između ova dva drva. Pa idemo sad probati gore do vrha Malog Siljevca. Evo ga, stigli smo na vrh Mali Siljevec
I vidite, nisam očekivao da će biti ovako lijepo. Predivan je vrh, isplati se ići. Imate pogled, vidite prema Ivancu, na sjeverozapad. Pa imate dolinu, zapadno od Varaždina. Pa imate Varaždin. Budem vam u biti pokazao panoramu. I na jug vidite isto predivan pogled. Evo, samo da vidite gdje se nalazimo. Evo, tu smo. Vrh je travnati. Izgleda da je cijelo vrijeme na južnoj strani. Toplo je baš ovdje. Toplo je nego na ostatku područja. Drveće je raslinje, nije preveliko. Vidite. Tako da se i vidi iznad njega. Evo, iznad raslinja. Ruta, ne znam koliko će se vidjeti. Sunce je. Evo, ovako ću. Pa da vam probam pokazati. Nadam se da će se nešto vidjeti. Znači, nalazimo se točno na Malom Siljevcu. Sad vidite i mene. Tu smo na vrhu. Na kamenu stojim, na jednom povišenom. Moram paziti da ne padnem. Snimke, nadam se da su dobre. Spuštali smo se ovdje. Znači, mi smo došli s druge strane Ivanščice, preko i spuštali smo se ovdje dolje. Sad se moramo vratiti negdje tamo preko i na drugu stranu. A gore vidite i toranj. Vidi se vrh tornja na Ivanščici. Panorama. Krećemo od pogleda prema Varaždinu, napravit ćemo cijeli krug. Evo pa, uživajte u pogledu. To je bio Mali Siljevac, evo ga, vidjeli ste vrh i sad ga napuštamo. Idemo polako, evo, preko ovog kamenja. I idemo ovako ovdje. Napuštamo vrh. Evo, tu nam je još i štap. Ne smijemo zaboraviti. I sad, vidite vrh Ivanščice. I sad za negdje između ova dva vrha moramo popeti gore i na drugu stranu. Prema nama, prema južnoj strani Ivanščice. Prema Grtovcu i Milengradu. Pa vidimo se kod prve sljedeće zanimljivosti, iako sve smo već vidjeli, ali možda bude još nešto zanimljivo. Evo ga, prelazimo sa sjevernog na južni dio Ivanščice. I prelaz je točno ovdje ispod Male Ivanščice. Znači, ovdje gdje smo bili gore. I kod ove lovačke hranilice, lovačke čeke. Znači, tu je točno prijelaz sa sjevernog na južni dio. Evo ga. Sad smo se penjali i nakon ovoga slijedi samo spuštanje. Evo, ovo vam je poznato, već smo tu bili. Znači, tu je prijelaz
sa sjevernog na južni i sad se spuštamo prema Milengradu i prema Grtovcu. Evo, ovim istim putem kojim smo i stigli od Male Ivančice prema Grtovcu. Pa vidimo se ako bude još nešto zanimljivo. Napokon idemo prema dolje da se malo odmorimo. Evo nas na spuštanju kod Vidikovca i vidite u sredini zidine Milengrada. Nije baš neki vidikovac, smeta drveće, ali vide se ruševine Milengrada, vidite. Nadam se da vidite ok na snimkama, ja ovako uživo dosta dobro vidim Milengrad. Pa sljedeća postaja Milengrad, dolje kad se spustimo. I evo nas, to je to. Danas evo malo ljepše. Stavio sam vam kameru, vidite Milengrad, vidite pogled. Znači obišli smo Milengrad, Malu Ivančicu i Mali Siljevac, tako nešto, Skiljevac. Evo vidjet ćemo na ruti. Stalno zaboravim taj naziv. Mali Siljevec, evo točno tako se zove vrh. Mali Siljevec i poprilično je lijep. Tako da posjetite, pogledajte, preporučam. Iznenađujuće lijepo, lijep pogled s vrha usred Ivanščice. Evo vidite rutu. A sad ne znam koliko će se od sunca vidjeti, ali nadam se da će biti dobro. Evo to smo obišli. Sad smo ovdje kod Milengrada. I znači još jedan vrh, još jedna šetnja po Ivanščici je završena. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte, pretplatite se. Na mojem kanalu možete još puno vidjeti videa s planinarenja, s raznih vrhova. A posebno sam ponosan na moj serijal Svi hrvatski vrhovi, u kojem obilazimo sve hrvatske vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice. Do sad smo obišli 33 vrha. Nadam se da ćemo ove godine doći do 70-75, to bi bilo idealno da dođemo do pola od 150. Evo, i to bi bilo to. Još ću vam pokazati jednu Milengrad i vidimo se u sljedećem videu.